Hrvatske i zagorske tradicije pucanja iz pištola, cijenjeni uzvanici, srdačno vas pozdravljam i želim vam dobrodošlicu u Veliki Tabor. Već se, evo, 10. godinu za redom susrećemo na ovome mjestu kako bismo obilježili Uskrs na način na koji se to u desiničkom kraju čini već više stoljeća. Organizatori ove manifestacije su muzeji Hrvatskog Zagorja, Dvor Veliki Tabor i Kuburaško društvo Desinička Kubura, koje ove godine bilježi 30 godina postojanja i djelovanja. Pucanje iz Kubura seže davno u našu slavnu i herojsku prošlost povezanu s borbama protiv Osmanlija. Organizacijom manifestacije Uskrsni ponedjeljak u Velikom Taboru kroz proteklih 10 godina njegovali smo očuvanje naše nematerijalne kulturne baštine pucanja iz Kubura te razvijali kod lokalne zajednice osjećaj poštovanja i podizanja svijesti o njenoj važnosti. Pucanje iz Kubura naša je nematerijalna kulturna baština koja je i tradicionalna, ali i suvremena, u kojoj sudjeluju brojna kuburaška društva. Svako od ovih društava za koji tren će vam se predstaviti. A u današnjem programu predvidjeli smo uz pozdravne govore i predstavljanja još i prikaz punjenja Kubure i načina pucanja. Postrojavanje svih kuburaša izvan zidina Tabor, iz Kraljevca na Sutli, iz Kostela, Zagorskih sela, iz Huma na Sutli, zatim Jakovlja, Pregrade, Stipernice, Vina. Imam je 10 let osnutka, ali su se oko 100 let tu se negdje puca ovoga kod naciju. Evo, suze da ti pokrenu, jer, da ti krenu, jer vidim da kuburaštvo, organizacija ovih 10 godina nije uzaludna, svake godine nas je sve više. Hvala svima sudionicima, hvala svima koji su tu oko nas i bajkeri su nas obišli, bili su malo u Rogaškoj. Evo, i oni su nas malo posjetili. Sretan Uskrs svima, to sam trebao reći iz početka, ali ovoga, morao sam vas počastiti sa dobrodošlicom, sve vas. Sretan Uskrs svima, Uskrs je najveći blagdan kršćanstva. Žene doma pripremaju hranu, muškarci u Zagorju se s kuburama zafrkavaju, znate i sami, čuju se pucnjave sa svih strana. I tak je to godinama, pa čak i stoljećima pri nas. Pozdravljam u ime svih djelatnika Dvora Veliki Tabor i Muzeja Hrvatskog Zagorja, kao i u svoje osobno ime. Šta reći, sve što sam htjela je zapravo rekao Milivoj, kao što ste čuli, voljela bih reći da bi zapravo veliko zadovoljstvo biti suorganizator i domaćin ove manifestacije kojom štitimo i čuvamo našu nematerijalnu kulturnu baštinu i promoviramo djelatnost kuburaških društava. Rekli smo da ova manifestacija u Dvoru Veliki Tabor traje već punih 10 godina, započela je 2013. godine i nastavila je sve do danas od početnih tri kuburaška društva koja su dolazila ovdje i promovirala se, danas ih je ovdje 10. Kuglu, da li šaku čavala, da li šaku kovačkog otpada i sve ono što ste u nju stavili ispalit će na neprijatelja. Oružje tog tipa i te starosti puni se kroz usta cijevi. Puni se dakako crnim dimnim barutom. Što je više baruta, bit će veća eksplozija. Dakako, ne smije se staviti više nego što u cijev može stati. Negdje se puni...